Godišnji horoskop za 2022. godinu za rođene u znaku Ovna. Ovnovi će postići značajne rezultate u mnogim aspektima života, jer je ovo godina novih mogućnosti i prilika i označava početak nove faze u životu. Ovan će početkom godine donijeti važne odluke o svojoj budućnosti. Postaće mudriji i na stvari će gledati iz druge perspektive. U drugoj polovici godine ovnovi mogu početi provoditi svoju ideju o onome o čemu su do sada razmišljali. Ovo će razdoblje biti vrlo plodno za njihov profesionalni razvoj. Mnogi ovnovi će nastojati provesti nemoguće ideje, ali samo najhrabriji će to i uspjeti. Ovnovi bi se u prvoj polovici godine trebali potruditi da što više uštede. Ovo će biti godina dobrih rezultata za ovnove u području obrazovanja, karijere i poslovanja. Vjerovatno ćete morati uložiti više vremena u svoj posao, zbog čega nećete moći kvalitetno provoditi vrijeme sa svojom porodicom i prijateljima. U 2022. godini uspostavit ćete nove kontakte odakle ćete vjerovatno dobiti podršku za svoj posao. Na emotivnom planu samcima je izvjesno da će upoznati srodnu dušu, ali im se savjetuje da ne žure previše već da puste da sve ide prirodnim tokom. Zdravlje vaše porodice bi trebalo biti dosta dobro i stabilno. Nećete puno brinuti o svom zdravlju i kondiciji. Vrlo je važno da naučite kako se opustiti uz vježbe ili neki novi hobi. U ovoj godini ovnovi imaju intenzivnu želju da napreduju na profesionalnom planu. Ne zaustavljaju se ni pred čim kako bi postigli uspjeh, a status će im biti važan. Krajem februara, ovnovi će se posvetiti ljubavnom životu. Kratkotrajna ljubav ih neće zanimati jer će to ove godine smatrati gubljenjem vremena. Poslovni ljudi i trgovci će u martu moći da iskoriste svoje poslovne sposobnosti što će značajno povećati prihode. Profesionalno ovo je sjajno vrijeme kada ćete vjerovatno dobiti dobre ponude za posao. U aprilu su moguće prilike za povećanje prihoda. Uzbudljive avanture proširit će vam vidike i proširiti pogled na život. U maju će Venera u Ovnu biti jedno od najboljih razdoblja za vaš ljubavni život, vaša harizmatičnost će doći do izražaja. Jun je savršeno vrijeme za početak bilo čega novog što zahtijeva energiju, inicijativu i hrabrost. Pojačat će se fizička snaga, a također i vaš instinkt kako i kada nešto započeti. Imaćete samopouzdanje da postignete veliki uspjeh. U oktobru se možete osjećati nesigurno, ali bez obzira na to postićete cilj koji ste postavili. Do kraja godine morate pripaziti da budete aktivni u izvršavanju obaveza kako bi izbjegli kašnjenja. Također morate paziti da ne izgubite neku dokumentaciju ili stvari. U drugoj polovici godine je moguće da ćete sresti prijatelja iz svoje prošlosti. Rođeni u Ovnu će uživati dobrom ljubavnom životu. Moguće je da će slobodni ovnovi odlučiti da uplove u bračne vode. Parovi mogu imati nekoliko sukoba, međutim, međusobna dobra volja i razumijevanje će riješiti sve krize. Najpovoljnije vrijeme za aktivno djelovanje i donošenje važnih odluka je od sredine maja do oktobra. U novembru i decembru možete imati problema sa partnerima ili sa financijama. Savjetuje se da ne uzimate bilo kakve kredite, ne ulažete novac i ne potpisujete važne ugovore. Bolje je zastati, odmoriti se i razmisliti o planovima za budućnost. Studenti će do juna imati osrednje rezultate, a od jula će se rezultati znatno popraviti. Rođeni u znaku Ovna će u 2022. godini biti financijski stabilni. Morate pripaziti na nepotrebne troškove.
U aprilu su mogući neočekivani profiti. Početak godine će biti vrlo povoljan, u porodici će vladati mirna i prijatna atmosfera. Postoji jaka indikacija da mladenci budu blagoslovljeni dobrim vijestima. Ova godina može biti vrlo sretna za vlasnike firmi. Oni mogu dobiti punu podršku od članova svoje porodice, što može pomoći u proširenju vašeg poslovanja. Novi poslovni poduhvati mogli bi ugledati svjetlo i ispostavit će se da su plodonosni. Godina može biti povoljna i za početnike. Ulaganje u nova područja moglo bi vam donijeti profit ove godine. Čuvajte se prevara na radnom mjestu. Sredinom godine poslovni ljudi bi mogli imati manje gubitke. Sredinom godine možete imati poslovne kontakte sa inostranstvom. Period od aprila do septembra bit će financijski dobar. Rođeni u znaku Ovna bi trebali imati dobru godinu što se tiče zdravlja. Preporučuje se vježbanje i kvalitetnija hrana. Sve u svemu dobra godina za rođene u znaku Ovnova. Ali morate biti aktivni kako bi iskoristili potencijal koje vam zvijezde daju u 2022. godini. Godišnji horoskop za 2022. godinu za rođene u znaku Bika. Za rođene u znaku Bika, 2022. godina će biti jedna od boljih u vašem životu. Zvezde su vam naklonjene i donose velike poslovne prilike, ali i dobru novčanu zaradu. Sreća će vas pratiti u stopu, a odnosi sa članovima porodice se popravljaju. Postoji mogućnost da ćete biti unapređeni. Jupiter se ove godine nalazi u vašem 11. polju, a to će izuzetno povoljno ticati na vašu karijeru. Možete očekivati primetan napredak bilo kojim poslom da se bavite. Biće puno prilika za dobru zaradu, zvijezde su na vašoj strani pa ćete i sami biti iznenađeni količinom novca koju ćete zaraditi. Sve nesuglasice i razmirice koje ste imali sa članovima najuže familije konačno će se razrešiti. Godina je dobra za ozbiljne razgovore i razrešavanje svih problema koji su vas mučili godinama. Protekli period nije bio najbolji kada su porodični odnosi u pitanju, ali ove godine stvari se menjaju. Vi sami, ali i vaša okolina će pokazati više razumevanja i spremnosti za prevazilaženje svih konfliktnih situacija. Savjetuje vam se da dobro razmislite prije nego što bilo šta kažete. Ova godina je vrijeme sreće i optimizma kada će dobre stvari lakše doći. Mjesec jun je jedno je od najboljih razdoblja u vašem životu. Vaša harizmatičnost će doći do punog izražaja i bit će vam lako dobiti naklonost suprotnog pola. Također je povoljno vrijeme za kreativni rad, kupovinu i druge financijske poslove. U oktobru Jupiter će donijeti prilike za povećanje bogatstva i prosperiteta. Nove avanture proširit će vam horizont i proširiti pogled na život. Ovo bi trebalo biti razdoblje duhovnog i religioznog rasta. Pazite da ne postanete previše samouvjereni i ekstravagantni tokom retrogradnog Jupitera. Bikovi će ove godine dobiti podršku partnera, što će vam puno značiti za napredak u životu i imat ćete osjećaj samopouzdanja. Morate paziti da ne izazivate sukob sa partnerom. Sreća će biti u ljubavnom životu bikova ove godine. A sredina godine posebno je povoljna za vaš ljubavni život. Ova godina za bikove bi trebala biti odlična. Na svom radnom mjestu možete očekivati povoljne okolnosti koje će vam osigurati napredovanje. Poslovanje će donijeti veći profit u odnosu na prethodnu godinu. Ukoliko već neko vrijeme razmišljate o pokretanju sopstvenog biznisa, sad je pravi momenat.
Čuvajte se financijskih prevara i ne vjerujte svemu što čujete. Ova godina će biti povoljna za studente bikove. Horoskop ukazuje na to da će studenti imati povećan interes i fokus za svoje ispite. Ovo će biti zadovoljavajuća financijska godina i dobit ćete mnogo prilika da zaradite. Sredina godine je dobra za dugoročna ulaganja i provođenje vaših financijskih planova. Do sredine septembra svoj financijski status možete podići na nove visine sa novim načinom razmišljanja, ali budite oprezni. Moguće je da će se bikovi u toku ove godine preseliti. A izvjesno je proširenje porodice dolaskom novog člana. U aprilu, moguće je da mladenci budu blagoslovljeni dobrim vijestima. Ako su vaša djeca u dobi za brak, izvjesno je vjenčanje. U ovoj godini bikovi bi trebali da poboljšaju sadašnju situaciju što se tiče braka. Ako ste slobodni, svog životnog partnera mogli biste pronaći putem društvenih mreža. Za poslovne ljude moguće su dobre vijesti kao i povećanje prihoda za vlasnike firmi. Bikovi mogu očekivati i više od željene dobiti od poslovanja. Također mogu uložiti velike količine novca u nove projekte i postići plodne rezultate. Možete uspostaviti utjecajne kontakte koji bi vam mogli pomoći u vašem poslovanju na razne načine. Vrlo je važno obratiti pažnju prilikom obavljanja novčanih transakcija ove godine. Poslovni ljudi mogu ponovo aktivirati neke poslovne ideje i to bi trebalo biti uspješno. Za rođene u znaku bika ova godina će biti povoljna jer je položaj planeta Venere i Jupitera povoljan tokom cijele godine. Također ćete imati više prihoda od posla kao i neočekivanih prihoda. Bikovi će ove godine imati dobar i unosan posao i ostvarit će profit. Početak godine će donijeti povoljne rezultate u pogledu profita. Postojaće dobar protok prihoda, ali će u isto vrijeme i vaša potrošnja ostati vrlo visoka. Ukoliko imate kredit, moguće je da ćete ga isplatiti prije roka. Ako ste ovisni o bilo čemu, hrani ili lošim navikama kao što su pušenje ili piće, trebali bi prestati sa tim. Održavanje stabilne težine biće veliki izazov ove godine. Ali morate se potruditi i biti disciplinovani kada je u pitanju hrana. Bikovi su poznati kao hedonisti, ali ove godine bi bilo dobro da budu umereni u svemu. Preporučuje se vježbanje, šetanje i povećan unos vode. Godišnji horoskop za 2022. godinu za rođene u znaku Blizanaca. Ova godina će biti izuzetno povoljna i vi ćete napredovati u svim područjima svog života. Vaš gospodar Merkur cijele ove godine će biti na prijateljskoj teritoriji i to će vam biti velika odskočna daska. Daće vam energiju da krenete naprijed sa stilom. Vaša inteligencija i predanost, uz naporan rad i upornost, osigurat će vam napredak u karijeri. Položaj Marsa mogao bi donijeti poteškoće u vašoj ljubavnoj vezi u januaru. Bitno je da savladate ove poteškoće jer je pred vama lijep i uspješan ljubavni period. Avgust će vam omogućiti da uživate u životu jer će Venera biti u lavu. Ako ste odani u svojoj vezi i uložite svojih 100% u vezu, savršenu ljubav ćete imati do kraja godine. Ove godine ćete upoznati puno novih ljudi. Ali morate biti oprezni jer neki od njih neće biti iskreni i dobronamjerni. Može doći do sukoba sa ljudima do kojih vam je stalo, a u vezi moralne odgovornosti u vezi zajedničkih interesa.
U januaru Jupiter u 9. kući izbacuje vas iz vaše zone udobnosti kako bi stvorio prilike za rast, a vi ćete osjetiti nagon da proširite svoj horizont, da trenirate svoju želju za boljim stvarima. Ključ uspjeha je motivacija i entuzijazam koji su neophodni za lični i profesionalni uspjeh. U aprilu tranzit Jupitera u 10. kući donijeće priliku za povećanje bogatstva i prosperiteta. U junu, Venera u Biku donosi jedno od najboljih razdoblja u godini za vaš ljubavni život. Lako će vam biti davati i primati ljubav i naklonost, a bit ćete privlačniji, šarmantniji i popularniji. Ovo će biti dobro vrijeme za fizičku aktivnost i zabavu. Dobro je vrijeme za kreativan rad, kupovinu i financije. U mjesecu avgustu i septembru je idealno vrijeme za početak novih projekata. Tokom tog vremena vaši troškovi mogu biti visoki, ali također možete biti vrlo konstruktivni i produktivni. Do kraja godine Saturn u 8. kući donosi postignuća i priznanja. Ovo bi mogao biti dobar trenutak za kupnju i prodaju nekretnina ili renoviranje vašeg doma. U ovom periodu odnosi sa partnerom će biti odlični. Ako budete naporno radili i trudili se, možete biti veoma uspješni u svojoj karijeri. Ljubavni život blizanaca će biti dobar. Početkom godine Jupiter će ih emotivno stimulisati. A u ljubavi će ispoljiti puno entuzijazma. Oni koji žele mogu poboljšati svoj ljubavni život. Dobra vijesti za samce blizance, jer će oni koji još nisu zasnovali porodicu imati priliku upoznati pravu ljubav u ovoj godini. Za studente i učenike 2022. godina će biti dobra. Ako budete uporni i naporno radili, možete doći do željenih rezultata. U 2022. godini financije će biti dobre ako budete izvršavali zadatke na vrijeme. Moguće je da ćete naplatiti stare dugove. Ova godina će biti vrlo posebna za blizance, jer ćete ove godine posvetiti svoje vrijeme porodici, što će dovesti do sretne atmosfere u porodici. Mladenci bi mogli biti blagoslovljeni dobrim vijestima. Ako je vaše dijete u dobi za brak, moglo bi se vjenčati ove godine, a također će dobiti priliku otići u inostranstvo. U prvoj četvrtini godine mogući su problemi u braku, međutim poslije toga vaš bračni život će se popraviti i ostaće dobar do kraja godine. Ova godina će biti prosječno dobra godina za vlasnike firmi. Ako planirate krenuti u nove poslovne projekte, savjetujemo vam da to učinite u drugoj polovici godine. Obratite pažnju na novčane transakcije i nove poslove da ne bi postali žrtva prevare. Sveukupno, godina obećava dobru poslovnu perspektivu uz mnogo napornog rada i predanosti se vaše strane. Ova godina će dati željene rezultate blizancima, dobit ćete i više od očekivanog. A i položaj planeta vam daje mogućnost da kroz napredovanje zaradite dobru platu. Sveukupno, Jupiter će vam pružiti podršku u svim vašim financijama i dati vam prednost u odnosu na konkurenciju kada je u pitanju stvaranje onoga što želite u prvoj polovici godine. Također se savjetuje da se ne ustručavate tražiti savjet oko financija ukoliko osjetite da niste potpuno sigurni u svoje odluke. U slučaju da želite kupiti nešto veliko ili važno, potražite najbolje ponude i nemojte žuriti kako biste napravili pravi izbor. Ova godina je malo slaba u zdravstvenom smislu za blizance zbog položaja Saturna u 8. kući, početkom godine. U ovoj godini morate mijenjati svoje prehrambene navike. Prvenstveno morate izbjegavati hranu bogatom masnoćom. Ako je moguće, uvedite vježbanje ili svakodnevno šetanje.
Godišnji horoskop za 2022. godinu za rođene u znaku Raka. Ova godina predviđa preispitivanje ponašanja i navika i to će biti veoma važno za Rakove u ovoj godini. Mars u retrogradnom položaju može biti teško vrijeme za Rakove jer će morati proći kroz različite nevolje iz kojih moraju puno naučiti. Neke od Rakova će iznevjeriti voljena osoba i oni će morati započeti novu fazu svog života. U januaru, zbog položaja Saturna u 7. kući, mogli biste osjetiti opterećenje. Vaš život u vezi jedno je od onih područja kojima je potrebna dodatna briga. Sredinom januara u središtu pažnje biće zdravstvena pitanja. Također se savjetuje da se pobrinete i za svoje financije. U februaru ćete biti najaktivniji i najdinamičniji. Vaš fokus biće uglavnom na domu, porodici i privatnom životu. U aprilu ćete biti koncentrisani na porodicu i razvoj karijere. Također u aprilu trebate se odmoriti kako bi se smanjio stres kome ste izloženi. Ako je moguće, isplanirajte putovanje na neko mjesto. U maju, Merkur postaje retrogradan, što dovodi do nekog nazadovanja u vašoj karijeri. Možda ćete osjećati nelagodu, čak i u svom privatnom životu, jer može nastati sukob tokom mjeseca marta ili aprila. U julu Saturn se kreće u znaku Jarca. Vrijeme je da inicijativu koja je započeta prije nekog vremena počnete realizovati. Bićete manje pod stresom, što će vam dati snage za nove poduhvate. Vaše tjelesno zdravlje će biti odlično. U oktobru, bit ćete u ulozi mirotvorca jer ćete se naći između dvije strane u sukobu. Ovaj period iskoristite da se posvetite sebi kako bi obnovili snagu. U oktobru bi moglo doći do pada vašeg imunološkog sistema. Vaše aktivnosti ovog mjeseca bit će usmjerene na poboljšanje vašeg odnosa sa porodicom, bliskim prijateljima i vašim partnerima. Do kraja godine vaš će se život očistiti od neželjenog nereda i nevažnih aktivnosti. Održavanje svog života u redu također stvara tjelesno zdravlje. Biće vrlo korisno ako se partnerom postavite financijske ciljeve do kojih želite doći u narednom periodu. Početkom ove godine mogli biste se susresti sa komplikovanim situacijama u manje više svim oblastima. U drugoj polovici godine očekujte poboljšanje situacije u svim oblastima života. Za one koji su planirali preseljenje dobar je trenutak za realizaciju plana. U prvom tromjesečju godine ljubavni odnosi će biti prosječni, da bi u ostatku godine bili odlični. Između vas i vašeg partnera biće ljubav i poštovanje. Rakovi koji su trenutno slobodni mogli bi ući u romantičnu vezu tokom druge polovice godine. Najvjerovatnije će vašim ljubavnim životom dominirati snažna strast. Tokom ove godine možete se suočiti sa usponima i padovima u svom društvenom životu. Predviđa vam se prilično dobar status u karijeri. Bez obzira na moguće brige u drugim sferama života, u profesionalnoj djelatnosti očekuje se stabilnost. Veća produktivnost rada i dobri odnosi sa menadžmentom. Postoje određene mogućnosti za napredovanje u karijeri koje bi se mogle pojaviti sredinom godine. Uzmite u obzir i pozitivne i negativne strane prije nego što napravite promjenu. Studenti i učenici imaju prosječno dobru akademsku godinu. U drugoj polovici godine mogu očekivati odlične rezultate. Za rođene u znaku Raka 2022. godina bi trebala biti povoljna u financijskom smislu. Ovo trebate iskoristiti kako bi uštedjeli novac, a troškove smanjite koliko je moguće. Tokom cijele godine u porodici će vladati mir i sklad. Mladenci bi mogli biti blagoslovljeni dobrim vijestima.
Što se tiče braka, ova godina može biti pomalo izazovna, a ako ne kontrolišete situacije, može doći do problema u vašoj vezi. Ako budete kontrolisali situaciju, ova godina će biti izvrsna za sreću i mir vaše porodice. Doći će do međusobnog razumijevanja između vas i vašeg partnera. Savjetuje se da ne dopuštate bilo kom outsideru da interveniše u vaš lični život. Od vašeg poslovanja možete očekivati rast, posebno tokom druge polovice godine. Ali u isto vrijeme možete imati neprijatelje koji pokušavaju da vas prevare. Primijenite svoje vještine, iskustvo i intuiciju mudro, kako bi vaše poslovanje nesmetano funkcionisalo. Ovo je povoljno vrijeme za kupovinu ili prodaju nekretnine. Oni koji žele prodati svoju nekretninu mogli bi biti uspješni u prvoj polovici godine. Krediti za kupnju nekretnine će biti odobreni. Ali savjetujemo da budete oprezni sa ulaganjem. Početak godine donosi prosječne rezultate u vezi zdravlja. Mogući su manji sezonski problemi, koje ćete lako prevazići. Poboljšajte svoje prehrambene navike, a savjetuje se redovno vježbanje i šetanje. Nemojte imati psihičku napetost zbog bilo kojeg ekonomskog aspekta ili problema. U drugoj polovici godine zdravlje će biti dobro i postojano, a vi ćete imati pozitivan stav. Godišnji horoskop za 2022. godinu za rođene u znaku lava. Rođeni u znaku lava će uživati u dobroj godini sa financijskim prosperitetom i rastom u karijeri. U ovoj godini možete se suočiti sa preprekama u različitim aspektima života sa kojima ćete se nositi sa velikim samopouzdanjem. U porodici će vladati mir i sloga. A vi ćete biti pozitivni tokom cijele godine. Pozitivnu energiju iskoristite za posao i karijeru. Studenti i učenici mogu imati prepreke koje će preći samo napornim radom. Ovo može biti dobro vrijeme za kupovinu nekretnine, a bračni parovi će biti blagoslovljeni djetetom. Vaš društveni status se također može poboljšati. Početkom godine lavovi bi se mogli suočiti sa zdravstvenim problemima koji će biti prolazne prirode. U januaru Saturn će donijeti obilje sreće. Jupiter će vam donijeti zanimljive i primamljive prilike u prvih 9 mjeseci. Koliko god se ove prilike činile povoljne, savjetuje se da budete oprezni i da ne žurite. U januaru lavove će privući moguća promjena karijere ili možda čak posao u inostranstvu. Početkom godine preduzetnici neće realizovati ciljeve, pa će biti pomalo zabrinuti. U februaru lavovi će uspjeti razriješiti sve napetosti koje su se pojavile i ponovo će uspostaviti sklad. Venera će vam dati energiju koja će pojačati vašu želju da izrazite svoj osjećaj ljubavi. Neki lavovi bi mogli započeti vezu sa nekim sa posla ili iz bliskog kruga prijatelja. U martu postoji šansa za unapređenje na poslu. Ovaj mjesec lavovima se preporučuje da se više koncentrišu na svoje zdravlje i da izbjegavaju pretjerano naprezanje. U prvoj polovici aprila nemojte trošiti nepromišljeno niti vršiti bilo kakva financijska ulaganja. Od marta do maja može se ispuniti vaša želja za stručnim usavršavanjem. Što se tiče ljubavnih odnosa, morate biti oprezni, možda ćete biti u nevolji ako požurite svoju vezu. Mjesec maj bi mogao biti stresan, pa preporučujemo da se odmarate koliko god možete. U junu i julu lavovi moraju biti pažljivi prilikom odlučivanja da se kasnije ne bi pokajali. Neki lavovi bi mogli otplatiti dug dok bi drugi mogli dobiti neočekivanu svotu novca ili nasljedstvo.
U avgustu i septembru predviđa se napetost u vašim porodičnim odnosima. Ove godine ćete biti u dobroj fizičkoj kondiciji iako ćete imati manjih zdravstvenih problema koje ćete prevazići. Samci bi mogli ući u nove ljubavne veze. Oni koji su u dugoj vezi mogli bi uploviti u bračne vode, dok će oni koji su već u braku još više učvrstiti zajednički život. U septembru lavovi će možda tražiti novi posao ili će svoju pažnju usmjeriti na privatne poslove. Od oktobra kreće vaše najbolje razdoblje u ovoj godini. Na poslu će vam stvari ići od ruke. U novembru i decembru vrijeme je za lava da započne pravilnu prehranu, vježba i da provede više vremena odmarajući se. Možete imati sukobe između vas i vašeg partnera tokom januara i februara. Poslije aprila parovi koji su u dugotrajnim vezama bi se mogli vjenčati. Mogu postojati mali sukobi, ali oni neće ozbiljno uticati na vaš odnos. Početak godine će biti povoljan iz perspektive rada i karijere. Ostvarit ćete značajan napredak u svom poslu i profesiji. Postoje i naznake da imate nove izvore prihoda ako ste povezani sa nekim poslom u partnerstvu. Ova godina će biti dobra za financije. Zbog profesionalnog napredovanja povećat će vam se prihodi. Vremensko razdoblje nakon 6. aprila je jako, a to ukazuje na to da ćete imati izuzetno dobre prihode. Ovo je sjajna godina za lavove za vjenčanje. Ako ste u braku, ovo je također vrlo dobro razdoblje za pokušaj začeća. Savjetuje se da provodite vrijeme sa porodicom kako biste se više radovali, što će vam pomoći u prevladavanju svih nesporazuma. Ova godina je povoljna za bračni život lavova, april i septembar će biti dobri za vašu vezu, zajedno ćete riješiti svaki nesporazum. Tokom tog razdoblja možete planirati i putovanje kada ćete moći da ojačate svoju vezu. Vlasnici preduzeća mogu očekivati dobit u ovoj godini, naročito u drugom dijelu godine. Velika ulaganja mogla bi uključivati veliki rizik. Ove godine možete putovati u inostranstvo na poslovne sastanke. Tokom ove godine dobit ćete nove poslovne ugovore i priliku, ali čuvajte se prevare. Mogli bi imati poteškoća da završite neke stare projekte. Morate se koncentrisati na svoje poslovanje. Realni poslovni planovi omogućit će bolje poslovanje. Preporučljivo je izbjegavati direktan kontakt sa svojim konkurentima u poslu. Položaj Jupitera ukazuje da ćete steći profit uz pomoć prijatelja. Savjetuje se dobro razmisliti i provjeriti sve prije kupnje ili ulaganja u bilo koju nekretninu. Morate dovesti u red svoje financije. Vaša dugoročna budućnost zavisi od vašeg upravljanja financijama. Ako ove godine želite svoj novac potrošiti, potrošite ga na renoviranje doma. Ova godina je najbolje vrijeme za ulaganje u svoju dugoročnu budućnost. Savjetuje se da budete oprezni tokom putovanja. Godišnji horoskop za 2022. godinu za rođene u znaku Djevice. Za rođene u znaku Djevice ova godina će biti sjajna godina u smislu karijere, financija, ljubavi i porodičnog života. Vjerovatno će biti problema koje ćete brzo riješiti zbog vašeg samopouzdanja i vještina. Ove godine ćete imati dovoljno pozitivne energije kao i motivacije za naporniji rad. Malo lošiji zdravstveni uslovi bi mogli uticati na vaš život, ali neće ostati duže vrijeme. Ova godina može donijeti malo tjeskobe. Sredinom godine ćete ostvariti značajan porast u financijskim aspektima. Morat ćete više vremena posvetiti kućnim poslovima i brizi o djeci.
te pratiti vlastito zdravlje. Početak godine će biti prilično užurban, sa mnogo aktivnosti na čekanju i mnogo zadataka, od kojih neke treba započeti, a druge dovršiti. Godina će vam donijeti veliku nadu. Čini se da će vas ove godine čekati novac, imovina, slava i uspjeh. Dobit ćete puni rezultat svog rada. Nećete biti zabrinuti o bilo čemu. Ako se u bilo kom poslu razočarate, to će biti zbog toga što niste radili. U posljednjem kvartalu godine očekujte susrete sa prijateljima, nova poznanstva i zanimljiva događanja. Od januara do marta aktivirat će se komunikacije i učenja novih stvari. Početkom godine ići ćete naprijed u području nauke i istraživanja. Vaš status će se povećati u društvenoj sferi. Ove godine imate priliku upoznati srodnu dušu i ostvariti vezu sa njom. U maju i junu možete imati prolazne zdravstvene probleme, izbjegavajte sunce i unosite dovoljno tečnosti u organizam. U julu i avgustu vaš napredak će zavisiti od toga koliko se slažete sa vašim kolegama i sa nadređenim. Samci djevice mogu pronaći veliku ljubav u avgustu. Septembar i oktobar će biti mjeseci u kojima će vam prijatelji i rodbina biti dobar izvor inspiracije za sticanje novca. Iskoristite slobodno vrijeme za opuštanje i odmor. Do kraja godine morat ćete voditi računa o svom tjelesnom zdravlju. Izbjegavajte dugotrajne napore, ali i previše odmora. Pokušajte stvoriti ravnotežu između to dvoje. Djevice će ove godine imati sreće u svom ljubavnom životu. Ipak, na početku godine savjetujemo vam da budete oprezni jer je januar pomalo nepovoljan za ljubav. Moguće su bračne ponude. Djevice koje su trenutno slobodne mogle bi ove godine ući u romantične veze koje bi mogle donijeti mir u životu. Ove godine možete očekivati podršku od supružnika. Ove godine bi trebali imati napredak u karijeri. Tokom godine mogu se pojaviti manji izazovi i prepreke koje možda nećete uspjeti savladati savršeno. Radnici mogu očekivati unapređenje. Pojedincima će biti lako da promijene radno mjesto na bolje. Osobe koje su trenutno nezaposlene mogle bi se zaposliti. Savjetuje se da više pazite na aktivnosti svojih saradnika i mudro preduzimate svaki korak. Iskoristite svoje iskustvo na radnom mjestu kako biste se spasili od upadanja u bilo kakvu neočekivanu situaciju. Studenti i učenici ove godine moraju uložiti teške i iskrene napore ako žele biti uspješni. Možete očekivati bolje financijske rezultate u ovoj godini. Možda ćete dobiti pomoć od članova porodice i prijatelja za financijska pitanja. Vaši rashodi će biti niski i pred vama se otvaraju novi izvori prihoda. Ove godine možete kupiti nekretninu. Ukoliko bude potrebe za uslugama doktora, nemojte žaliti novac da obezbijedite najbolji tretman za sebe. Budite oprezni tokom novčanih poslova. Što se tiče porodice, početak godine će biti lošiji. Sredina godine će biti prosječna, možda ćete se suočiti sa sporovima unutar porodice. Kraj godine će biti najbolji period kada je u pitanju porodica. Ove godine generalno ne bi trebali imati većih problema sa svojom djecom. Ako su djeca u dobi za brak, mogla bi se vjenčati. Što se tiče braka, na početku godine će biti manjih problema. Ali u drugoj polovici godine bračni odnosi će biti odlični. Do kraja godine možete otići na odmor sa svojim supružnikom i ojačati svoju vezu. Vlasnici preduzeća mogu očekivati dobru zaradu. Naročito na početku godine. U tom periodu radite na proširenju poslovanja. Ova godina može biti vrlo dobra za one koji započinju nove poslove.
Ove godine će biti potreban naporan rad ako želite postići željeni ishod. Pokušajte izbjeći nezakonite radnje u poslovanju, jer bi vam mogle nanijeti veliku štetu. Sredinom godine biste mogli dobiti neke nove prilike da ojačate svoje poslovanje. Posljednji mjesec u godini također će biti izvrsno vrijeme da proširite svoje poslovanje. Ova godina je dobro vrijeme za velika ulaganja. Posljednja 4 mjeseca u godini su pogodna za sticanje nekretnine. Ove godine možete imati sreće u igrama na sreću. Iako je financijska situacija veoma povoljna, preporučuje se da štedite i da trošite oprezno. U ovoj godini bi mogli imati manjih zdravstvenih problema. Preporučuje se da obratite više pažnje na svoj način života i da počnete sa vježbanjem i šetanjem. Ukoliko budete neoprezni, moguće su povrede na poslu. Mogu postojati problemi povezani sa stresom. Godišnji horoskop za 2022. godinu za rođene u znaku Vage. Vage će uživati u dobroj godini u mnogim područjima života. Ove godine bi se mogli pojaviti problemi u porodici. Ako budete smireni, uspjećete ih riješiti. Ova godina će vam donijeti puno napornog rada i mnogo uspjeha u odnosu na prošlu godinu. Ove godine ćete biti motivisani za naporan rad. Iako ćete povremeno biti razočarani, to neće uticati na vaš entuzijazam i vi ćete završiti ono što ste započeli. Početak godine donijet će vam sreću i radost u svim aspektima vašeg života i tokom ove faze bit ćete zadovoljni. Sredinom godine savjetuje se da se usredotočite na porodične odnose. Češće komunicirate sa najdražima i rješavate svakodnevne probleme. Oni koji budu vrijedni sredinom godine mogu dobro zaraditi, a moguć je i napredak u karijeri. Posljednja 3 mjeseca u godini bit će povoljna za Vage. Sreća će vas pratiti u ljubavi i na poslu. Do kraja godine izgledne su značajne promjene u sudbini. Također biste mogli planirati kratko putovanje ili odmor. Pojavit će se neobični zadaci i ciljevi, proširit ćete svoje vidike. Krajem godine bi mogli imati neželjene troškove. Pa vam savjetujemo da budete oprezni kako ne bi došli u nezavidnu situaciju. Nemojte forsirati neke ciljeve za koje niste sigurni, bolje je da na vrijeme odustanete bez posljedica po vas. Vaš ljubavni život ove godine će biti bolji u odnosu na prošlu godinu. Ove godine je moguće da će mnoge Vage da se odluče za bračne vode. Početak januara bit će dobar, a vi ćete dobiti dobre rezultate svog rada. Možda ćete biti vrlo aktivni, također ćete upoznati mnogo novih prijatelja. Od februara do juna i ponovno od septembra do decembra morate obratiti pažnju na svu dokumentaciju. Prije kupnje ili prodaje nekretnina savjetujemo vam da se konsultujete sa prijateljima. Ako u ovom periodu započnete neki posao, vjerovatno ćete profitirati od toga. U avgustu situacija će biti prosječna po pitanju novca. Tokom tog razdoblja možete biti upleteni u sukobe sa članovima porodice i trebali biste biti oprezni. Parovi bi mogli imati manjih problema. U posljednjoj četvrtini godine morate paziti na svoje zdravlje. Redovan odmor će vas održavati svježim. Sveukupno dobra godina pred vama, ali morate se više posvetiti sebi. Parovi koji imaju snažnu vezu mogli bi se ove godine vjenčati. Vage koje su slobodne mogu naći partnera koji će im u potpunosti odgovarati, a bračni parovi će imati stabilan brak. Radnici u preduzećima mogu očekivati unapređenje tokom prvih nekoliko mjeseci. Druga polovica godine može biti prilično izazovna na vašem poslu.
Pa vam preporučujemo da održavate dobre odnose sa saradnicima. Vagama koje hoće da promijenu svoj posao savjetuje se da budu oprezni i da dobro istraže novi posao prije nego što ga prihvate. Za studente i učenike ovo je odlična godina za postizanje ciljeva. Također može biti veoma značajna za dalju karijeru. Savjetuje im se da budu vrijedni jer rezultati neće izostati. Ovo bi trebala biti stabilna godina kada su u pitanju financije, ali morate biti oprezni pogotovo u drugoj polovici godine. Tokom cijele godine morate više paziti da ne trošite novac na stvari koje vam nisu potrebne. Trebate izbjegavati prepirke sa supružnikom pogotovo na početku godine. Od sredine godine ćete otkloniti svaku sumnju u zajedničku budućnost. Partneri u firmama trebaju voditi više računa o poslovnim dokumentima. Savjetuje se izbjegavati bilo kakvu vjeru u partnere i osloniti se na svoj talenat i vještine. Ako planirate pokrenuti partnerski posao, savjetuje se da to izbjegavate ove godine. Ove godine ne bi trebali započinjati velike projekte, bolje da izvršite sve pripreme kako bi poslije ubirali plodove svoga rada. Ova godina će vam biti uspješna kada je u pitanju kupovina i prodaja nekretnina. Nemojte prodavati imovinu koju ste dobili u nasljedstvo. Ove godine imat ćete dobre prilive financija. Ali zbog troškova nećete uspjeti da ostvarite znatniju uštedu. U aprilu ćete imati pogodnosti za kupovinu nekretnina ili vozila. Ove godine možete imati manje zdravstvene probleme povezane s probavom i virusnim infekcijama koje neće dugo trajati. Savjetujemo vam da vježbate i da pripazite na težinu. Izbjegavajte stresne situacije. Sve u svemu dosta dobra godina za vas, možete ostvariti dosta ciljeva koje ste postavili ukoliko budete vrijedni i na vrijeme budete izvršavali svoje zadatke. Najviše se oslanjajte na svoju intuiciju i znanje jer će tako biti najbolje za vas. Godišnji horoskop za 2022. godinu za rođene u znaku Škorpije. Većina Škorpija će u ovoj godini imati mnoge nagle promjene. Oni koji budu dobro radili imat će odlične financije. Ali trebaju pripaziti na troškove. Društveni život Škorpija će također biti odličan, ali moraju pripaziti na svoju disciplinu. U posljednjem kvartalu godine imat ćete izvanredan život u smislu ljubavi i odnosa. Savjetuje vam se da ove godine više slušate savjete koji dolaze od dobronamjernih prijatelja. Što se tiče zdravlja možda bude nekih problema koje ćete prevazići, generalno ovo će biti solidna godina za vaše zdravlje, zato se pokušajte opustiti kad god imate slobodnog vremena. Studenti i učenici će imati dobru godinu, a neki od studenata će dobiti priliku da se školuju u stranim zemljama. Ove godine ćete uspjeti da završite sve svoje nedovršene poslove i onda ćete na zasluženi odmor. Početkom godine ćete biti emotivni i posvetit ćete se svom ljubavnom životu. Također ćete početi raditi na svojim životnim idejama i snovima. U februaru ćete biti uspješni i bit ćete okruženi važnim osobama. Iskoristite to za sticanje iskustva koje će vam trebati za poslovne poduhvate. U aprilu i maju možete biti pomalo razočarani. Ali život će se ponovno vratiti na pravi put ukoliko budete naporno radili. U maju vam se savjetuje da pripazite na svoje emocije i da ne budete impulsivni u odnosu sa svojim partnerom. U junu i julu vam se preporučuje da počnete voditi zdraviji način života i da počnete vježbati ili šetati. U ovom periodu ne bi trebali ostavljati nepodmirene račune za ostatak godine.
Moguć je napredak u karijeri početkom druge polovice godine. U septembru i oktobru ćete biti aktivni i to će vam veoma prijati. Financije će biti nadprosječne u ovom periodu. Imaćete podršku svoje porodice za sve što budete radili. Ove godine se možda odvažite na značajnija ulaganja i obavljanje rizičnijih poslova. Nećete imati problema sa financijama ove godine. U isto vrijeme ćete otkriti vaš potencijal za neke poslove. Položaj planeta će vam omogućiti ugodan život tokom cijele godine, međutim moguće je da vaše napredovanje neće ići željenom brzinom. Na emotivnom planu samcima je izvjesno da će upoznati srodnu dušu, ali im se savjetuje da ne žure previše već da puste da sve ide prirodnim tokom. Škorpije koje su u vezi duže vremena najvjerovatnije će se odlučiti za bračne vode. Što se tiče karijere, oni koji budu vrijedni trud će se isplatiti jer će napredovati. Pripazite šta kome govorite jer nisu svi iskreni. Druga polovica godine za vas će biti uspješnija od prve. Nekim škorpijama stoji promjena radnog mjesta na bolje. Za studente i učenike ovo će biti prosječna godina bez velikih uspjeha, ali i bez velikih padova. Savjetuje im se da porade na svojoj koncentraciji kako bi postigli bolje rezultate. Financijski u ovoj godini će biti prihoda i rashoda i nećete uspjeti uštediti, ali sve obaveze će biti izmirene. Ove godine su manje šanse za kupnju nekretnine. Izbjegavajte velika ulaganja u prvoj polovici godine jer vam zvijezde nisu naklonjene. Što se tiče porodičnog života morat ćete odlučiti u vezi nekih odnosa kako ići dalje. Ima dosta toga što se može popraviti ako postoji obostrana volja. Počnite samostalno da donosite odluke. U bračnom životu ove godine možda će doći do manjih nesuglasica. Međutim ništa što bi moglo uticati na vaš brak. Provodite više vremena sa svojim partnerom jer se tako najlakše izbjegavaju nesporazumi. Ako planirate osnovati partnerski posao, izbjegavajte ovu godinu, inače pripazite na namjere vašeg partnera. Pokretanje novih poslovnih projekata možda vam ove godine neće biti plodonosno. Zato vam se preporučuje dovršiti projekte iz prethodne godine. Morate biti oprezni u financijskom poslovanju i planiranju novih projekata posebno u drugoj polovici godine. Dobra je godina za kupnju vozila ili nekretnine. U drugoj polovici godine moguće je povećanje prihoda, pa se tako možete riješiti dugova. Ovo će biti dobra godina za vaše zdravlje iako će biti manjih oscilacija. Morate pozitivno misliti, jer negativne misli privlače negativnu energiju. Također vam se savjetuje da počnete vježbati ili da uvedete redovno šetanje. Godišnji horoskop za 2022. godinu za rođene u znaku Strijelca. Tokom cijele godine smjenjivat će se pozitivne i negativne pojave jer će Saturn i Jupiter davati različite indikacije. Ako ste oprezni i pragmatični, tada možete postići svoje ciljeve. Kada je riječ o novcu ili financijama, morate biti oprezni ako ne želite završiti u financijskoj krizi. U drugoj polovici godine vaš porodični život će biti skladan. Mjeseci maj i oktobar će biti najpovoljniji za vas ove godine. Sredinom godine bi moglo doći do manjih problema, nastojte biti praktični jer će vam to pomoći da riješite nastalu situaciju. Položaj planeta je dosta povoljan za vas, ali ćete se morati potruditi da bi ostvarili napredak u karijeri i financijama. Ove godine moguća su putovanja češće nego inače. Ove godine dobit ćete rezultat vašeg napornog rada u prošloj godini. Ove godine ćete imati podršku svoje porodice.
Moguće je napredovanje u karijeri, zatim i povećanje plate. U januaru možda bude nekih iznenadnih događaja, sa kojima se trebate hrabro suočiti. Februar bi mogao biti dobro vrijeme da svoje kreativne ideje počnete sprovoditi u djelo. U martu i aprilu ćete osjećati stagnaciju u karijeri, ali budite uporni i isplatit će vam se. U ovom periodu obratite više pažnje partneru. Od maja do jula trebate pokušati uštedjeti i kloniti se impulsivnih odluka. Vaše okruženje će vam podići moral, a vaše fizičko i psihičko stanje će biti vrlo dobro. Avgust i septembar je dobro vrijeme za jačanje vaše veze u ljubavi. Sredinom septembra mogući su financijski izdaci. U zadnjem tromjesečju godine vrijeme je za odmor. Rođeni u znaku Strijelca će uživati u dobrom financijskom razdoblju ako pametno troše. U ovom periodu ćete naći unutrašnji mir i blagostanje. Cijela godina će biti vrlo povoljna jer će biti podržana energijom Jupitera. Vaša karijera bi se ove godine mogla suočiti sa usponima i padovima. Ove godine biste mogli ispuniti svoje dugotrajne ciljeve i ambicije. Ova bi godina mogla biti puno bolja u poređenju sa nekoliko proteklih jer ćete biti vrlo uspješni u poslu kojim se bavite. Za studente ova godina će biti dobra i uspjeće realizovati svoje ciljeve. Moguće je putovanje u inostranstvo. Financije bi trebale biti dobre tokom cijele godine. Prema ljubavnom horoskopu neće biti značajnih promjena u ljubavnom životu, provodit ćete puno vremena sa svojom drugom polovicom. Februar je najpovoljniji mjesec za vjenčanje. Što se tiče karijere, ovo će biti prosječna godina. Strijelčevi koji žele pokrenuti posao trebali bi izbjegavati početak godine jer postoji šansa da ne uspijete u realizaciji svoje ideje. Tražite savjet od starijih ljudi. Stvari će se poboljšati nakon aprila tako da možete krenuti sa svojim poduhvatom, pogotovo ako planirate partnerski posao, jer to izgleda obećavajuće. Prema obrazovnom horoskopu ova godina će biti dobra za učenike i studente. Prema financijskom horoskopu, pored manjih oscilacija, ovo će biti dobra godina i vi ćete uspjeti da uštedite. Postoji naznaka da biste mogli dobiti nasljedstvo. Trebali biste biti oprezni dok ulažete novac i izbjegavajte svaki rizični poduhvat ove godine. Ovo je dobro vrijeme za porodicu. Moguće su neke promjene koje će vas izvući iz monotone rutine. Morate biti fleksibilni jer se život ponekad mijenja na sasvim neočekivane načine. Što se tiče Strijelaca, bračni život za ovu godinu će biti povoljan, moguće je prinova ili sklapanje braka. Što se tiče poslovnog horoskopa, Venera je u dobroj poziciji. Imaćete više financijske dobiti u svom poslovanju. Morate biti oprezni kada se bavite financijama i nemojte nikom slijepo vjerovati. Početak godine će vam biti odličan. Sredinom godine može biti nekih problema, ali ćete ih uspjeti riješiti. Ovo je povoljna godina za kupovinu nekretnine ili vozila. Ove godine se možda riješite starih dugova. Ove godine možete da uštedite, a postoji mogućnost da dobijete neko nasljedstvo. Prema zdravstvenom horoskopu ova godina će biti prosječna za vaše zdravlje. Morate održavati redovnost i tačnost u pogledu svoje dnevne rutine i prehrane. Nemojte biti nemarni u tom pogledu, jer se mogu pojaviti bolesti povezane sa želucem. Godišnji horoskop za 2022. godinu za rođene u znaku Jarca. Financijski ovo će biti sigurna godina. Ove godine možda ćete steći nove uticajne prijatelje. Što se tiče porodičnih odnosa, tu će vladati mir i sreća.
Morate obratiti pažnju na zdravlje sebe i svoje porodice kako bi blagovremeno reagovali u slučaju potrebe. Ukoliko ima onih sa dužom vezom, moguće je da se odluče za bračne vode. U prvom kvartalu godine planetarni položaji će se pobrinuti da vam bude ugodno i sretno. U drugom tromjesečju može doći do nekih problema u vašem ličnom i profesionalnom životu. Savjetuje vam se strpljenje jer ćete kako vrijeme prolazi uspjeti riješiti sve nevolje i probleme. Januar će biti odličan što se tiče vaše fizičke spremnosti. Sredinom januara pripazite na troškove. U februaru i martu ljubavni život će biti dobar, a mnogi će naći ljubav svog života. Ovaj mjesec ćete zablistati u vašem ličnom i profesionalnom životu. Maj i jun su pogodni za romantične susrete koji bi mogli dovesti do ozbiljnih veza ili braka. U septembru i oktobru vaš profesionalni život dolazi do izražaja, a imat ćete i podršku svojih kolega. U oktobru pripazite na ishranu kako bi spriječili stomačne tegobe. Do kraja godine timski rad će vam donijeti dobre rezultate, a bit će vam ponuđene promjene u karijeri ili preseljenje. Kraj godine mogao bi donijeti neke troškove vezane za odmor, putovanja ili hobije. Sveukupno, oni koji budu naporno radili kao rezultat mogu postići velike stvari i nagrade. Ova će godina donijeti puno prilika za lični prosperitet. Možete se uspješno fokusirati na učenje novih vještina i raditi na sebi. Ove godine ćete biti više usmjereni na osiguravanje stabilnosti i sigurnosti u svom životu. Što se tiče ljubavi, obratite pažnju na ono što govorite. Grubi komentari mogu uticati na vaš ljubavni život, stoga izbjegavajte svađe i nemojte osuđivati druge. Možete očekivati rast u poslovnom životu, a postoje šanse i za napredovanje. Ako ste zainteresovani za promjenu djelatnosti, posla ili radnog mjesta, preporučuje se da to učinite tokom prvog ili posljednjeg tromjesečja godine. Studente očekuje umjereno povoljna akademska godina. Tokom cijele godine imat ćete priliv novca. Ipak vam se savjetuje da više ulažete i štedite nego što trošite. Početkom godine možete istraživati i nove izvore prihoda, a ove godine možete kupiti nekretninu ili vozilo. Savjetuje vam se da održavate mirnu atmosferu u porodici i da razgovarate sa svojom porodicom na prikladan način. Oni koji su u braku imat će sigurnost i ojačat će vezu. Samci se lako mogu vjenčati. Poslovni ljudi će morati naporno raditi kako bi ostvarili zaradu. Ne preporučuje im se da kreću u veće projekte ove godine, jer im zvijezde nisu naklonjene. Ako planirate započeti novi posao, preporučuje vam se da startujete u prvoj polovici godine. Vlasnici firmi mogu očekivati dobar profit od poslovanja. Ove godine morate dobro razmisliti o planovima koje ste napravili u vezi poslovanja. Savjetujemo vam da tražite savjet od iskusnijih. Jednostavno potrebno vam je bolje razumijevanje da biste stvari radili na najbolji način. U ovoj godini nemojte praviti kompromise s kvalitetom svog rada. Ova godina je povoljno vrijeme za kupovinu nekretnine. Neriješena pitanja vezana za nasljedstvo bit će riješena ove godine. Početak godine će biti povoljan s ekonomske perspektive, imat ćete dobre prihode, a moguće je i da uštedite. Prihode ćete ostvarivati iz nekoliko izvora, vaš trud će biti izuzetno nagrađen. Zdravlje će biti dobro tokom cijele godine uz moguće manje prolazne probleme. Preporučuje vam se da se zdravije hranite i da promijenite svoj način života kako bi svoje zdravlje održali u boljem stanju. Počnite vježbati ili šetati i izbjegavajte stres.
Godišnji horoskop za 2022. godinu za rođene u znaku Vodolije. Ova godina će biti prosječna za rođene u znaku Vodolije. Imaćete dosta izazova koje ćete riješiti uz svoj trud i marljivost. Ove godine ćete se dobro slagati s rodbinom i porodicom. Ove godine ćete zbog posla putovati više nego uobičajeno. Vaši troškovi će biti veći tokom ove godine. Morat ćete se suočiti sa konkurencijom u svom poslu. Nastojte da naučite neke stvari od konkurencije. Januar i februar će biti povoljni za razvijanje dobrih odnosa s drugima, ali savjetuje se da se tim odnosima budete oprezni. Ljubavni život će biti dobar. U martu i aprilu pripazite na svoje zdravlje. Bilo bi dobro kada bi se pravilno hranili i kada bi vježbali jer to pozitivno utiče na zdravlje. U junu i julu izbjegavajte stresne situacije i pokušajte kontrolisati svoje impulsivno ponašanje. Poželjno je da se bavite sportom ili da idete u prirodu jer će vam to ublažiti psihički stres. Komunikacija i iskrenost ključni su elementi u vašim odnosima koji vas motivišu da idete naprijed. U septembru i oktobru vaša taktičnost i diplomacija će učiniti čuda u vašoj karijeri. Do kraja godine moguće je napredovanje i povećanje plate, ali pripazite na neželjene troškove koji se mogu javiti. U ljubavi Vodolije žele sve raditi na svoj način i u svom stilu. Morate iskoristiti pozitivnu energiju koja vam je na raspolaganju ove godine kako bi postigli dobre rezultate na svim poljima. U porodici će biti puno novih pozitivnih događanja. Nastojte da uštedite nešto novca, a ne da potrošite sve što zaradite. Neki od Vodolija će željeti promijeniti posao jer im trenutna pozicija nije zadovoljavajuća. Savjetuje im se da ostanu strpljivi i sačekaju pravu priliku, a ne da po svaku cijenu prihvataju posao koji im se ponudi. Onima koji planiraju velika ulaganja savjetujemo da budu oprezni tokom ove godine i da se dobro raspitaju prije nego što ulože u bilo što veliko. Što se tiče ljubavi, ovo će biti prosječna godina. Problemi sa kojima biste se mogli suočiti početkom godine u vašoj ljubavnoj vezi mogu biti posljedica problema kompatibilnosti, stoga ih pokušajte razumjeti i razriješiti. Kako mjeseci prolaze, godina će donijeti boljitak u ljubavnim vezama. Kraj godine će biti potpuno sretan što će vaš odnos učiniti zdravijim i boljim. Kada dođe do teških situacija morate ostati smireni i strpljivo rješavati problem. Preporučuje se da ne ulazite u svađe ili sukobe s višim autoritetima jer to može vrlo negativno uticati na vaš radni život. Također, nastojte imati dobre odnose s kolegama. Nezaposleni će ove godine dobiti dobar posao. Posljednji dio godine će biti uspješniji, a možda ćete dobiti priznanje za svoj rad i trud. Vodolije će ove godine imati dobro financijsko stanje. Ove godine možda nećete moći uštedjeti koliko želite, ali postoji mogućnost kupovine nekretnine. Studenti u ovoj godini neće imati mnogo prepreka. Samo oni koji budu naporno radili će ostvariti svoje ciljeve. Nakon aprila moguće je sklapanje brakova i dobijanje prinova u porodici. Što se tiče porodičnih odnosa, ovo će biti prosječna godina jer ove godine neće biti značajnijih promjena u vašem porodičnom životu. U prvoj polovici godine vam se savjetuje da ostanete strpljivi i pustite da stvari idu svojim tokom. U drugoj polovici godine imat ćete priliku da popravite odnose sa svojom porodicom. Prvo tromjesečje godine bi moglo biti vrlo plodno za Vodolije jer tokom tog vremena mogu očekivati dobar profit od poslovanja. Ovo vremensko razdoblje također je vrlo dobro za početnike.
Ako ulažete u svoj projekt i pokrećete nove poslove, pametno je to učiniti u prvoj polovici godine. Bilo bi vam od velike koristi poslušati savjete iskusnih koji bi mogli pomoći vašem poslovanju da raste. Ako uzimate kredit, savjetujemo vam da prije potpisivanja dobro razumijete sve odredbe i uslove. Prihodi će biti stabilni tokom ove godine, ali morate pripaziti na rashode kako se ne bi našli u nezavidnoj situaciji. Ako želite kupiti ili prodati nekretninu, idealno vrijeme je polovica godine. Ove godine vam se savjetuje da se više posvetite porodici nego poslu, pošto vam zvijezde nisu naklonjene za financijska ulaganja. Što se tiče zdravlja, vodolije u ovoj godini mogu patiti od stresa. A također su moguće manje bolesti koje uglavnom mogu biti uzrokovane lošom probavom. Potrebno je i da poradite na svom mentalnom zdravlju, da se više odmarate i da kvalitetnije provodite slobodno vrijeme. Godišnji horoskop za 2022. godinu za rođene u znaku Riba. Horoskop za Ribe predviđa godinu punu uspona i padova. Na početku godine će se možda morati suočiti sa nekim preprekama i problemima. Od aprila stvari počinju ići nabolje jer će vam sreća biti naklonjena. Tranzit Jupitera bit će primarni izvor inspiracije i promjene ove godine. Ova godina će za vas biti vrlo važna jer će biti napretka u vašem poslu. Odnosi sa porodicom i prijateljima će biti veoma dobri. Na početku godine postavite sebi ciljeve koje želite da realizujete tokom godine. Ove godine zdravlje će vam biti dobro jer se ne predviđaju značajni problemi. Ipak, morate biti oprezni. Ove godine posvetite se poboljšanju stila života. Ove godine možda kupite nekretninu ili vozilo. Januar je pogodan za vaš novi posao i vašu profesiju, a dobro će vam doći i poslovno partnerstvo. Ovog mjeseca vaš entuzijazam će biti odličan, februar će donijeti neke sukobe, savjetuje vam se da zadržite svoje vrijednosti i tradiciju. U martu i aprilu vam je povoljno vrijeme da započnete dugoročnu investiciju. Ukoliko želite uspjeh u profesionalnom životu, morat ćete biti aktivniji. Savjetuje vam se da uvede vježbanje i pravilnu prehranu kako bi imali više energije za obaveze u aprilu. U maju je dobro vrijeme za ulaganje u nekretnine. Ipak, savjetuje se da obratite više pažnje na detalje prije nego što potpišete ugovor. U junu ćete imati dosta energije i uspjećete izvršiti sve obaveze na vrijeme. Za samce u septembru i oktobru moguć je susret sa svojom srodnom dušom, međutim, savjetuje vam se da ne žurite i da pustite da stvari teku svojim tokom. U ovom periodu fokusirajte se samo na stvarno važne stvari. Do kraja godine morate imati uravnotežen pristup u svojim financijskim planovima. Ulaganje iz prethodnih mjeseci donijet će dobar profit. Kraj godine donosi manje zdravstvene probleme koje morate na vrijeme sanirati kako biste izbjegli veće posljedice. Sveukupno u prvoj polovici godine vi ćete se suočiti sa izazovima koje možete riješiti ako pokažete svoje vještine, sposobnost i upornost. U porodici se mogu pojaviti i neki manji problemi. Stoga izbjegavajte teške svađe. U vašem ljubavnom životu mogu se pojaviti i nesuglasice koje možete riješiti mirnim putem. U drugoj polovici godine stvari kreću nabolje. Uglavnom na svim poljima ćete biti uspješniji, a imat ćete i snažnu podršku svoje porodice i prijatelja u svim svojim nastojanjima. Oni koji su diplomirali ili traže posao mogli bi dobiti posao ove godine. Oni koji već rade mogli bi se susresti sa nekim izazovima u području rada.
Savjetuje se izbjegavanje bilo kakvog grubog ili agresivnog ponašanja na radnom mjestu. U suprotnom ćete se možda morati suočiti s posljedicama gubitka posla. Početak godine će vam biti dobar na ekonomskom planu. Sredinom godine morat ćete paziti na rashode kako biste izbjegli loše situacije. Biće vam lakše ako budete imali plan. U drugom dijelu godine bit ćete uspješni, a materijalno stanje će vam biti puno bolje. Ova godina će biti vrlo važna jer ćete postaviti temelj za vašu sreću u budućnosti. Za studente ova godina će biti prosječna. Zbog napornog rada i drugih obaveza nećete imati dovoljno vremena za svoju porodicu, a to može otežati slaganje s nekim članovima vaše porodice. Posvetite više pažnje djeci jer im je potrebna vaša podrška. Ova godina bi trebala biti profitabilna za rođene u znaku riba. Nemojte ulagati u projekte na početku godine jer će vam biti dosta otežano da uspijete. Ako započinjete novi posao, preporučuje se da počnete u aprilu. Postoji mogućnost da vam se bivši poslovni partner javi sa poslovnom ponudom. Nakon prvog tromjesečja ove godine osiguravaju se brojne prilike za rast i razvoj. Vaše poslovanje će sredinom godine krenuti na bolje i tako će nastaviti do kraja godine. Razdoblje između aprila i septembra će biti povoljno za kupovinu ili prodaju nekretnine ili vozila. Pri kupnji nekretnine treba biti vrlo oprezan i ostati u okviru svog proračuna jer vas očekuju iznenadni troškovi. Ove godine nemojte pozajmljivati novac jer su aspekti dosta loši. Nastojte da ne trošite novac na nepotrebne stvari, već počnite štediti. Ako imate neriješenih sudskih parnica, moguće je da će se ove godine riješiti pozitivno po vas. Ove godine možete se suočiti i sa nekim psihičkim stresom. Morate se dodatno potruditi da budete smireni i strpljivi.